Ljeni psi idealni su neaktivni kućni ljubimci. Izdvojeni su u ovoj listi jer se radi o psima koji su neaktivni, tvrdoglavi i totalno ljeni. Koji su to psi? Prije ne okrenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama. Pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli ove neaktivne njuškice. Pogledajmo sada listu top 10 najljenijih pasmina pasa na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se njemačka doga. Njemačka doga jedna je od najpopularnijih pasmina pasa na svijetu, zašto je to tako? Navest ću vam odlične razloge, ovi psi izuzetno su pametni, druželjubivi, pristojni i dobri za obitelji s djecom. Nakon ovih divnih osobina zaista se pitamo kako je moguće da se upravo oni nalaze na listi top 10 najljenijih pasmina pasa. Naime, mnoge pasmine velikih pasa imaju nižu razinu energije u usporedbi s manjim pasminama, a to vrijedi i za njemačku dogu. Iako njihovi štenci mogu posjedovati puno energije, odrasli psi ove pasmine su prilično ljeni. Zanimljivo je i neuobičajeno da spavaju čak 16 do 18 sati dnevno. Možemo reći kako su ovi psi jedne velike spavalice. Na 9. mjestu liste nalazi se francuski buldog. Francuski buldog divan je pas s velikim srcem. Obožava svoje vlasnike i vrlo je prijateljski raspoložen prema svima. Koje su najdraže aktivnosti francuskih buldoga? Naravno, izležavanje i spavanje. Ako ste osoba koja obožava trčanje ili plivanje, ovaj pas možda ipak nije najbolji izbor za vas. Uživaju u maženju i mogu satima ležiti sa svojim vlasnicima na kauču. Sport jednostavno nije njihova aktivnost. Na 8. mjestu liste nalazi se bernski planinski pas. Bernski planinski pas je zaista savršen spoj svega. Ovi psi su simpatični, pametni, ali i oprezni. Također su mirni, nježni i vrlo tolerantni. Čini li ga to dobrim izborom i za obitelji? Za radnu pasminu, bernski planinski pas iznenađujuće je ljen. Ova pasmina je pogodna za manje aktivne obitelji jer imaju tendenciju da budu energični i aktivni samo na jako kratko vrijeme. Zašto? Oni su manje aktivni zbog svoje teške koštane strukture i osjetljivosti na probleme sa zglobovima. Ipak odanost i veza s obitelji mu je vrlo važna. Imajući to na umu, uz redovite šetnje i uključenost u kraće aktivnosti, bit će vam zahvalan krzneni prijatelj. Na 7. mjestu liste nalazi se Newfoundland. Newfoundland je poput velikog simpatičnog medvjeda. Voli djecu, inteligentan je i ima cilj ugoditi. Najsretnije je kad je s obitelji i ne bi ga trebalo ostavljati na miru dugo ili tjerati u dvorište. Newfoundland je možda divovska pasmina, ali oni su zapravo jedni od najosjetljivijih pasa u pogledu zdravlja i vježbanja. Ako svojeg psa želite voditi u duge šetnje, Newfoundland nije pravi pas za vas. Kako pomoći ovim psima da postanu aktivniji i sretniji? Od vitalnog je značaja da vježbate postepeno i da budete nježni s njima. Posebno budite pažljivi kada imaju fazu rasta. Šetnje bi trebalo biti s polaganim tempom kako bi im se pravilno izgradili mišići. Bez obzira na sve, Newfoundland će bez sumnje osvojiti vaše srce. Na 6. mjestu liste nalazi se Bernardinac. Bernardinci su vrlo ljubazni psi i imaju dobročudan temperament. Iako vole pažnju, nisu toliko zahtjevni kao neke druge pasmine. Potrebne su im svakodnevne šetnje kako bi mislili ostali budne više od tijela. Mogu biti prilično ljeni i često neće htjeti izlaziti. Radije spavaju na kauču ili krevetu. Iz tog razloga vlasnici ih moraju poticati na svakodnevno vježbanje kako bi ostali u formi i zdravi. Oni su izuzetno nježni, strpljivi psi koji su aktivni kao štenci, ali plahi i smireni kao odrasli psi. Ako još nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najljeniji psi tek slijede, ali ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Na 5. mjestu liste nalazi se Shih Tzu. Shih Tzu je divan, pametan, ljubazan drak i odan pas o kojem je općenito lako brinuti. Po svojoj prirodi vrlo se dobro slažu i s djecom, pa čak i drugim životinjama. Nemate mnogo prostora u stanu? Ne brinite, ova je pasmina odlična za manje stanove, zahtjeva minimalno aktivnosti, ali naravno dnevna šetnja im je ipak potrebna. Čak i uz manje prostora, ako im se pruža dovoljno ljubavi, ovi će vam psi biti najbolji prijatelji u svakoj situaciji. Na 4. mjestu liste nalazi se Chow Chow. Chow Chow obično nisu veoma društveni psi.
Često mogu biti agresivni prema drugim psima, ali posvećeni su i štite svoju obitelj. Zahtijevaju Chow Chow puno prostora. Chow Chow ima nisku razinu aktivnosti i može sretno živjeti u bilo kojem domu, uključujući stan ili kuću. Međutim, potrebne su jedna ili dvije kratke šetnje dnevno da zadovolje njegove potrebe za vježbanjem. Je li Chow Chow bezopasan kao što i izgleda? Iako je izgledom poput malog medvjedića, ovaj pas ima snažnu osobnost te je izuzetno samostalan. Često se veže samo za jednu osobu, a prema strancima ima nepovjerenje te zna biti jako tvrdoglav. Kakav je s djecom? Ako imate djecu i razmišljate o nabavi baš ove pasmine, svakako savjetujem da razmislite još jednom i da se dobro informirate o njegovoj osobnosti i temperamentu. Sada slijede top 3 najljenije pasmine pasa na svijetu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najljenijih pasmina pasa na svijetu nalazi se mops. Ove preslatke mopse nemoguće je ne voljeti. Svatko se zaljubio u njihove divne velike oči i rijetko od kojih ne bi poželio za ljubimca. Koliko aktivnosti je potrebno da moj mops bude sretan? Oko 20 minuta žurnog vježbanja dnevno trebao bi biti dovoljno da vaš mops ostane zdrav, sretan i zabavan. Obično imaju jak apetit i imaju predispoziciju za pretilost. Tako je dobro je pratiti težinu vašeg psa i ograničiti poslastice, posebno kod starijih mopsa. Mops se odlično slaže s mačkom. Zbog svoje navike spavanja, ali i veličine, vrlo se dobro slažu s mačkama, čak ih se može uhvatiti kako i zajedno spavaju. Na drugom mjestu liste najljenijih pasmina pas na svijetu nalazi se engleski baset. Engleski baset postaje sve traženiji obiteljski pas. Sklon je prekomjernoj težini zbog ljubavi prema hrani. To dovodi do pomalo ljenog načina života jer biti malen i debeljuškas ne pomaže psu da bude aktivan. Postoji li ipak način da mu pružite kvalitetniji i aktivniji život? Baset pas, iako je malen, ipak je lovački pas. Naziv baset dolazi iz francuskog što znači nisko. Nisu izgrađeni za atletske aktivnosti, a ipak uživaju u izlasku u šetnju sa svojom obitelji. Kao i svaki pas, engleski baset treba ranu socijalizaciju, izloženost mnogim različitim ljudima, zvukovima i mirisima. Dakle, rana socijalizacija i konstantne šetnje pomažu im da odrastu u zdrave i vesele pse. I najljeniji psi na svijetu su psi pasmine engleski bulldog. Engleski bulldog su tvrdoglavi i ljeni psi koji obožavaju odmarati. Ne baš najbolja kombinacija, slažeš li se? Naime, zbog njihovog zdravlja skloni su potrebi odmaranja više nego je uobičajeno. Znači li to da ne trebaju nikakve aktivnosti? Apsolutno ne! Preporučuje se prošetati buldoga barem jednom dnevno, minimalno 15 minuta. Kako biste bolje pomogli svom buldogu da živi ispunjen i aktivan život, izuzetno je važno shvatiti njegova ograničenja. Ovo znanje pomoći će vam da im pružite zdraviji i aktivniji način života. Što ja mogu poduzeti kako bih pomogao svom buldogu da postane aktivniji? Kao što sam već napomenuo, buldozi su vrlo pametni psi. Kada nešto rade, ulažu 100% sebe u to. Trenirajte buldoga od malih nogu i planirajte zabavne aktivnosti koje mogu pomoći vašem psiću da ima kvalitetniji život. Također, to ujedno pomaže i razvoju vas kao osobe. Dakle, ljeni psi, da ili ne? Bez obzira radi li se o ljenim psima ili ne, bitno je da znate kako psi nisu igračke već živa bića. Ako imate psa kod kuće, vodite brigu o njegovim potrebama kako biste im pružili lijep i sretan život. Svaki pas, bez obzira je li ljeni ili ne, želi vašu pažnju i svakodnevnu tjelesnu aktivnost čak i ako on to ne zna. Održite sebe i ljubimca zdravim uz redovitu aktivnost i vježbe te uživajte u zajedničkim trenucima. Zvuči dobro, zar ne? Ako znaš da još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljice životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!